Bribirski prisnac, neodoljiva delicija i svjedok prošlosti Vinodolske općine. Obavezni dio svakog vazma još od doba Frankopana ove godine dobiva festival posvećen upravo njemu, a ovo je njegova priča. Dobrodošli u novu epizodu Vinodolske televizije. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a nalazimo se u Bribiru, u Vinodolskoj općini, ispred kule Turan, ostatka nekadašnjeg dvorca Frankopana, gdje ćemo saznati sve o povijesnoj deliciji, Bribirskom prisnacu. Alenka, došli smo se upoznati sa prisnacem. Što je u stvari prisnac? Pa evo ga, radi se zapravo o poznatom Bribirskom prisnacu. To je slana gastrodelicija na koju smo mi Bribirci izuzetno ponosni. Naime, ovdje na stolu nalaze se sve namirnice koje sačinjavaju tu našu gastrodeliciju. Inače, sam Bribirski prisnac prema legendi datira, odnosno radio se još u frankopansko doba. Tako da zaista njegova povijest je jako duga. Međutim, on zaista nije jedan od onih delicija koje su ušle u zaborav i koje se trebaju osvježiti. On se stalno radi, mi ga stalno konzumiramo i radimo. Nekada se on zapravo radio isključivo u vrijeme Uskrsa, odnosno vazma, kako se kod nas u Bribiru kaže. Upravo iz razloga što su se tada mogle naći u prirodi i na stolu sve ove lijepe namirnice, ukusne od mladog luka, friškog sira škripavca i ostalih stvari, pa je i logično da se tada radio isključivo u to doba. A evo sada prisnac će dobiti i svoju manifestaciju. Pa da, evo ga, prvi put pripremamo festival Bribirskog prisnaca, znači gastro-manifestacija koja je posvećena našem Bribirskom prisnacu. Održat će se na uskrsni ponedjeljak 10. travnja. Tu će se predstaviti kao izlagači brojne udruge i pojedinci Bribira, ali i Vinodolske općine. Pored njih osmišljen je i bogat kulturni program. Predstavit će se sopilaši i mali folklor Kuda Bribir. Predstavit će se dramsko-literalna sekcija osnovne škole doktora Josipa Pančića sa prigodnim programom posvećenom prisnacu. Također predstavit će se i domaći izlagači, odnosno bribirski izlagači na temu prisnaca. Naši gledatelji imaju priliku posjetiti festival, ali i na njemu sudjelovati. Tako je, pozivamo sve, iako je već dosta izlagača prijavljeno. Ovom prigodom pozivam sve vaše gledateljice i gledatelje neka se okušaju u pripravljanju Bribirskog prisnaca, ali naravno neka dođu i probat i neka donesu svoj sud o vrhunskim zapravo okusima i mirisima koje Bribirski prisnac pruža. Pored samih izlagača tu će biti naravno i bogata ugostiteljska ponuda, a sve će zapravo biti zaokruženo sa glazbenim programom bribirskih tamburaša. Ali i svi posjetitelji imat će priliku i naučiti raditi prisnac. Pa tako je, da, evo ga, naša sumještanka, gospođa Draženka Savić, demonstrirat će izradu samog prisnaca, znači od pripreme namirnica, usitnjavanja, pancete, suhog mesa, sira škripavca, pa sve do cijelog procesa, odnosno izrade i pečenja. A također prikazivat će se i dokumentarni film posvećen prisnacu, kojeg smo lani evo upravo na mjesni blagdan Petrove i promovirali. Iako legenda kaže da su upravo jedna mačka, oborivši na pod sastojke za pripremu jela za vazam, i jedna domišljata djevojka koja ih je sve pomiješala i ispekla kako bi spasila uskršnje jelo, odgovorni za njegov nastanak, danas za pripremu prisnaca imamo točan recept. A želite li se i vi okušati u pripremi ove delicije, u tome će vam pomoći izvrsne poznavateljice prisnaca, Biserka i Milica. Biserka, jedva čekamo saznati koji je recept za pripremu prisnaca. Ovako, naš bribirski prisnac, ja ću vam li pored na bribirskom, gredu ove namirnice. Naš svježi kravlji sir škripavac, mast, proraštjena slanina, normalno začini sol, papar, friška domaća jaja,
muka i kvas. Sve je to domaće. Sve je to domaće i sve se more naći i oprostite još mladi uskršnji luk. Sve se to more naći va našem Bribiri. Milice, možda možemo inspirirati naše gledatelje da se prijave na festival sa svojim prisnacem. Dapače, bilo bi nam jako drago da nas bude čim više. Ja ću vam ukratko reći kako se to dela. Znači, sve ove namirnice od sira, od vazmenskog luka, one se lipo usitne na sitni komadići, poprže se na domaćoj masti do zlatne žute boje, odnosno luk i slanina zajedno i stave se hladiti. Iza toga zamute se domaća jaja, zatim kvas se stavi, na kockice zrizan sir, kad se ohladi slanina i luk i ta smjesa se stavi u brašno i ove koje sam prije navela namirnice. To se sve lipo pomiša u jednu žitku smjesu i stavi se po maštenju i pomučenu tacu i ta smjesa se stavlja gotovat. Kad se zgotovlja, onda se stavi va petnicu i peče se i do zlatne žute boje. Nakon hlađenja toga našega bribirskog prisnaca ide na rezanje i isključivo se riže na landice i servira se na ovako lipih izvornih ovalih. I moram reći da taj bribirski prisnac se u svako doba godine može raditi i za sve prigode, od krstitkih, od vjenčanja, od raznih domjenaka, a ne samo za Uskrs. I evo, za kraj ostaje nam samo vas pozvati da svakako posjetite prvi festival bribirskog prisnaca. I ako još niste, probate ga ili se pak okušate u pripremi ove doista slasne delicije koja će krasiti i vaše stolove tijekom cijele godine. Hvala vam što ste bili sa nama u još jednoj epizodi emisije Vinodolske televizije. Dobar vam tek i lijepi pozdrav iz Bribira.